Ministar financija Marko Primorac konačno je predstavio dugo najavljivane porezne izmjene. Porez na kuće za odmor zamijenit će porez na nekretnine. Iznosit će od 60 centi do 8 eura po četvornom metru. Propisat će ga jedinice lokalne samouprave. Omogućuje se i različito porezno opterećenje po zonama, pa lokalne jedinice više mogu opteretiti vrednje nekretnine na atraktivnim lokacijama. Ovaj porez neće plaćati oni koji žive u nekretnini ili je dugoročno iznajmljuju. Drastično se povećavaju porezi na kratkoročni najam. Tako bi se u turistički najprivlačnijim sredinama donja granica po krevetu plaćala 150, a gornja čak 300 eura. Što znači u najblažoj varijanti 600 eura paušalnog poreza na dohodak za apartman za 4 osobe. Rasto čak 650%. Povećava se i neoporezivi osobni odbitak s 560 na 600 eura. Viša stopa primjenjivaće se na zaradu od 60 tisuća eura na godinu. Povećava se iznos dijela neoporezivih primitaka. Promjene su i u stopama poreza na dohodak, snižene su u mnogim općinama, većim gradovima, sve do metropole. Niz je reakcija od gradonačelnika do građana, ali i nezadovoljnih iznajmljivača. A sve ih je sažela Dana Šošić. Nekima povećanje plaća kroz dizanje praga za oporezivanje i povećanje osobnog odbitka. Ko ima više, imat će još više. Mislim da bi svima trebalo rast plaća. I ovima s manjima i ovima s višima. Samo mi je čudno da imamo državu u kojoj najveću prosječnu plaću ima javni sektor. Drugima, prvenstveno iznajmljivačima, udarac po džepu. Ako budu prevelika davanja, jako teško ćemo moći izdržati bez da stavimo ključ u bravu. Navedene porezne izmjene zaposlenicima će donijeti nešto veća primanja, a najveću korist trebali bi osjetiti građani s višim plaćama. Primjerice, prema nekim izračunima, zaposlenoj osobi u Zagrebu koja ne koristi olakšice za uzdržavane članove s prosječnom hrvatskom plaćom, koja je u srpnju iznosila 1821 euro bruto iznosu, povećanjem osobnog odbitka i korekcijom niže porezne stope, neto plaća će se povećati za nešto više od 23 eura. Dok će zaposlenom s plaćom u visini 4 prosječne neto plaće poreznim izmjenama, plaća porasti za 194 eura. Smatramo da ovih 600 eura premalo, da je tu trebalo ići hrabrije i na veće iznose. Međutim, kad je riječ o tome da se podiže prag za ulazak u ovu gornju, najvišu poreznu stopu, to problematiziramo cijelo vrijeme, smatramo da to jednostavno nije primjereno. Ovo je upravo važno za sve one ljude, za sve one stručnjake, za sve one najobrazovanije, najkompetentnije, čiji je dohodak takav da trpe ogromno porezno opterećenje. Spušta se i maksimalna visina više i niže stope poreza na dohodak u čemu prednjači Zagreb. Općine će u buduće nižu stopu moći utvrđivati na najviše 20%, manji gradovi na 21%, veći gradovi i središta županija na 22%, a grad Zagreb na 23%. Kod viših stopa poreza za na dohodak gornji limit za općine bit će 30%, za gradove 31%, velike gradove i središta županija 32%, a grad Zagreb 33%. Porez na nekretnine mijenja porez na kuće za odmor. Naplatu poreza jedinice lokalne samouprave moći će odrediti zoniranjem područja od 60 centi do 8 eura po četvornom metru. Podržavamo smanjenje naravno porezne politike vezane uz dohodak i prebacivanje toga na porez na nekretnine, no ne podržavamo način na koji se to provodi. Ali ono što unaprijed mogu najaviti, ćemo mi to vrlo pažljivo raditi kao što smo radili do sada i od naših građana minimalno naplatiti ono što treba. I sad taj novac, a očekujemo da će prihod ukupan grada Dubrovnika u onom omjeru 80-20 biti negdje oko 3 milijuna eura. Sad taj iznos će biti ukalkuliran u smanjenje poreza na dohodak. Oporba smatra da porez na nekretnine neće polučiti željeni efekt i dovesti do smanjenja cijene najma. Kako ćete vi recimo jednu nekretninu koja je u Lici ili u Slavoniji, dakle sa ovim porezom na nekretninu, da dodatno staviti na tržište? To je nemoguće. Prema tome, mislim da je podosta nepromišljena ova politika bila. Ne smatram da će doći do nekog da će se zakinuti gradovi Zagreb, Rijeka, Split ili bilo neki drugi gradovi, upravo zato što je ostavljena mogućnost da kroz porez na nekretnine, koji je nekakav lokalni porez, jedan i drugi su lokalni porezi, da taj dio nadomjesti. Koji bi trebao pridonijeti rješavanju pitanja 600 000 praznih nekretnina, dok cijene kvadrata lete u nebo.